U hrvatskim je vodama sumnjivi brod čija posada ne odgovara na upozorenja domaćih pomorskih vlasti. Interventnim postrojbama hrvatskih oružanih snaga to je znak za akciju. Iz helikoptera HRZ-a spuštaju se pripadnici bojne za specijalna djelovanja iz Delnica. Akcija presretanja i ukrcaja na sumnjivo plovilo počinje. Njihova uvježbanost je kompatibilna sa drugim članicama NATO saveza s kojima mi imamo zajedničke i vježbe i na moru, znači i kopno i po pitanju padobranstva i tu smo u samom vrhu. Gori! Za kratko vrijeme posada koja je odbijala suradnju postrojena je na palubi zarobljenog broda. Naši su ih momci svladali poput junaka akcijskih filmova, zaslužili ocjenu za izvrsnost. Smatram da je ova vježba doprinijela jačanju interoperabilnosti u provedbi ovakvih pomorskih operacija. U pokaznoj vježbi sudjelovali su i mornarice Italije, Grčke, Albanije i Slovenije, dok je mornarica Crne Gore bila promatrač. I ovom međunarodnom vojnom vježbom svi rodovi hrvatskih oružanih snaga još jednom potvrdili su spremnost Hrvatske za ulazak u punopravno članstvo u NATO savezu koja se očekuje u travnju iduće godine.